Pozdrav ekipa, ja sam Igor i danas ću ti pokazati kako možeš napraviti barkod generator ili izraditi uplatnicu sa barkodom. Prvo ćemo otvoriti Google i napisati barkod generator Optimus. Otvorit ćemo prvi rezultat, znači ovdje gdje piše Optimus Development. Odmah će nam se otvoriti alat i prvo što upisujemo u alatu je cijena koju klijent treba platiti. Evo sad na primjer, cijena koju klijent treba platiti je 2500 eura. Onda idemo dalje, pišemo naziv tvrtke koja treba platiti, naprijed neka tvrtka.o, onda idemo njihovu ulicu, odnosno adresa na kojoj se nalazi tvrtka i zadnje pišemo adresu, naprimjer Zagreb. Znači moraš pratiti format kojim piše ovdje u placeholderima, znači ako ovdje piše 10.000 odvojeno Zagreb, moraš na isti način i ti upisati poštanski broj i mjesto, znači 10.000 odvojeno Zagreb. Onda idemo dalje. Kod mene je ovdje već ispunjeno i sejvano, znači svaki put kad generiraš barkod, na tvoje računalo će se spremiti podaci, znači ime tvrtke, adresa, IBAN, tako da ne moraš svaki put upisivati. Znači ne sprema se na server ni na stranicu, nego samo na tvoje računalo, tako da ne moraš svaki put upisivati kad ponovo dođeš. Prvo mjesto upisuješ naziv svoje tvrtke, ulicu i broj svoje tvrtke, onda također poštanski broj i mjesto 31402 odvojeno Kešinci. Ispod toga pišeš IBAN, model, ako želiš mijenjati možeš naravno, ali ovo su default stvari, znači model i svrha plaćanja other, to su ono defaultne stvari koje ne moraš mijenjati. Poziv na broj, recimo račun, evo 17-2025, to nam je račun, broj računa i opis plaćanja, stranice. I kad smo to sve upisali, samo kliknemo ispod na tipku, generiraj barkod za plaćanje i ispod će nam se generirati taj barkod. Sad šta s njim? Desni klik, klikneš na tu sliku, save images i spremit ćemo sad downloads, napisati barkod za račun 17-2025 i kliknemo na save. Sad šta s tim? To možeš poslati najlakše, ćemo ugasiti. To najlakše možeš poslati klijentu u mailu ili staviti mu na račun, zalijepiti u PDF-u ili kako god želiš. Ali uglavnom samo ovo pošalješ ili na WhatsApp ili u mail bilo kako klijentu, on to skenira s aplikacijom banke i to je to. Ne mora ništa upisivati, sigurno je upisao tvoje podatke i ne moraš se brinuti. Ništa, to je to. Nadam se da će ti ovaj naš alat pomoći, da će ti olakšati klijentima plaćanje i normalno povećati zaradu. Bog!